Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, reagirao sam već u vezi poreza na nekretnine, ali evo u današnjim medijima naslovnice porez na nekretnine puni lokalne proračune gradovima milijuni eura. Znači, gradovima milijuni eura porezi na nekretnine pune proračune. U stvari okrenimo priču, hrvatski građani opljačkani, hrvatski građani osiromašeni, hrvatski građanin još više se će teže živjeti. I ovako imamo najmanje mirovine i plaće u Europskoj uniji i ovako imamo vlast koja živi na račun hrvatskog naroda, ta vlast se ne boji hrvatskog naroda, pa zato donosi zakone da vas legalno pljačkaju, nećete plaćati porez o nekretnini, znači onda ono što ste vi stekli, što ste naslijedili, što ste kupili, onda će vam ovrhama i na javnoj dražbi prodavati i puniti svoj proračun, puniti sebi novac, a u stvari vi ste ih izabrali i vi ste glasali za njih, Hrvatice i Hrvati. A autohtona Hrvatska stranka prava, Dražen Keleminec, bori se za vas, a vi jednostavno ko da mi ne postojimo. Znači, vi volite glasati za one koji vas gaze, većina, volite da glasate za one koji vas pljačkaju, volite lopove, kriminalce, a ne volite ljude koji u srcu imaju hrvatsku domovinu i koji bi se borili za vas, za hrvatski narod. To je nevjerovatno i ja u to ne mogu vjerovati da živim u Hrvatskoj gdje hrvatski narod sluša medije i ne razmišlja svojim mozgom nego medijima onako kako im prezentiraju medije ili kako im plaćene, lažirane ankete nameću za koga treba glasati. Evo ga. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, to je nažalost prava istina.